Rodilo se dvoje mladih, 6 mjeseci otinu, kad su htjeli da se uzmu, aman, aman. Duša mi ne dadoše. Dame i gospodo, dobra večer. Sve vas srdačno pozdravljam u ime Hrvatskog kulturnog društva Napredak Zagreb. Vas, drage prijatelje, drage ljubitelji umjetnosti, drage prijatelje iz Zagreba i Sarajeva. Ova ovdje izložba je i onaj lijepi dio spajanja gradova Sarajeva i Zagreba, a u principu je ovdje Zagreb nekako između Sarajeva i Barcelone. Ove godine Sarajevo i Barcelona imaju 30 godina prijateljstva i jedan od okidača je tog prijateljstva bilo da ovu izložbu uistinu ovdje prvo u Zagrebu postavimo, a nakon toga će ona ići i u Sarajevo i u Barcelonu. Čini mi se da je upravo odabir ovakve tehnike crno-bijele fotografije koja ima te duboke sjene, duboka zatamnjenja sa određenim, zapravo laserski preciznim hvatanjima svjetlosnih tragova, možda u ovom momentu, neću reći jedino ispravno, ali umjetnički najsnažnije da bi se prikazalo današnje Sarajevo. Ljudi, spomenici, životinje, simboli, odnosno spomenici sve tri velike konfesije na tom prostoru. Neću dužiti više, ali moram reći, mislim možete pročitati tekst u katalogu, ali evo meni je ta suradnja bila iznimno emotivna i naprosto nisam ju odradila hladnog srca i hladne glave. I hvala za provantu na tome. Hvala. Dame i gospodo, izuzetno mi je čast večeras da sam ovdje s vama, da sam primila poziv. Ne samo poziv, nego da sam dobila čast da otvorim ovu izložbu večeras. Željela prije svega da vas pozdravim u ime gradonačelnice Sarajeva, Benjamine Karić, i prenosim pozdrave našeg divnog Sarajeva uopšte. Jer Sarajevo i Zagreb imaju dugu vezu, imaju blisku vezu i sretna sam što večeras ovdje mogu da prisustvujem još jednom činu prijateljstva, ljubavi i saradnje i umjetnosti, naravno. Više da duži želim, evo ja bih vas samo pozvala da poslušamo još jednu numeru, Mostarski dućani, i da svi uživamo večeras u ovoj predivnoj izložbi i da pustimo emocijama da nas nose. Hvala. Reći ću samo jednu rečenicu, da sam svjestan kako me Zagreb lijepo primio. Da se uzmu,